Dobro večer, poštovani gledatelji, i sretna vam Nova godina. Na početku pregled događaja koji su obilježili prvi dan 1998. Najposjećeniji dočeci Nove godine na trgovima hrvatskih gradova. Nakon noćašnjeg ubojstva u Belfastu zaoštrava se stanje u Sjevernoj Irskoj. U slavlje doček Nove godine u svijetu i kod nas imao je i tamnu stranu. Prvi dan primjene poreza na dodanu vrijednost. Najava optimističnih očekivanja razvoja hrvatskog gospodarstva u 1998. godini. Središnji Zagrebački trg bio je mjesto najvećeg zajedničkog dočeka Nove godine u Hrvatskoj. Više od 120.000 Zagrepčana okupilo se noćas na trgu bana Josipa Jelačića. Sad prije ponoći na raskošnu pozornicu izašle su zvijezde programa Grupa Prljavo kazalište. Mnoštvo Zagrepčana dočekalo ih je izuzetno dobro raspoloženo. Uvažaj predivan, vrijeme poslužimo. Odlično je, treba tak svaki dan biti. Oduševljen sam i prelijepo mi je, predivno mi je. Ponoć je bila vrhunac uzbuđenja, popraćena bučnim vatrometom. 3, 2, 1! Sretna Nova godina! Uz međusobna čestitanja izrečene su i prve želje za nastupajuću godinu. Želim svima puno sreće, da im se ispune sve želje koje si sami žele. Želja, novaca i puno dobrog rock'n'rolla. Koncert je bez izgleda završen u 1 sat nakon ponoći, a raspoloženi Zagrepčani nastavili su slavlje po ulicama i okolnim lokalima. Predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, sa suprugom Ankicom i visokim državnim dužnosnicima te predstavnicima kulturnog i javnog života, novu je 1998. dočekao u zagrebačkom hotelu Intercontinental. Tamo je bio i kolega Renato Kunić. Na početku, evo, došli smo u prve minute 1998. godine. Što bi poželjeli hrvatskim građanima i cijeloj Hrvatskoj? Puno zdravlja, osobnog zadovoljstva i sreće, da nam bude svima bolje u idućoj, iako i prošla nije bila loša, ali svim Hrvatima o domovini u svijetu i svim građanima Hrvatske želim sve najbolje, ali svi mi trebamo shvatiti da će nam biti tako kako ćemo sami to urediti. U osobnom životu, na poslu, u gradu, u županiji, u čitavoj Hrvatskoj. Ovisi sve o nama. I ne možemo očekivati da će nam neko drugi. Vlast će biti u interesu pojedinca, u interesu države, ali svi mi moramo pridonijeti tome da nam bude zaista bolje, da bude ona Hrvatska kakvu želimo. Slobodna, demokratska, bogata, ali sve to ovisi o našem radu, našem trudu. I ja vjerujem da ćemo u cjelini uzevši ispuniti te ciljeve za koje smo se borili, stvorivši slobodno nezavisnu Hrvatsku i što očekuju naši potomci od nas. Možemo još jedno pitanje? Molim. Što očekujemo u sportu? U sportu? Pa vidite, veliki je uspjeh da se naša reprezentacija kvalificirala za svjetsko prvenstvo. To će gledati koliko, 2-3 milijarde ljudi. I vjerujem da ćemo proći, da ćemo biti, ako ne prvi, ono drugi u grupi i prema tome da ćemo biti među 8 onda najboljih i to je veliki uspjeh. A pošto ja posebno volim tenis, imamo mnogo mladih tenisača i tenisačica i u tom smislu ćemo nastaviti tradicije hrvatskih mušketira i onu slavu kad su zagrebački hrvatski mušketiri osvajali Davis Cup. Prema tome, a i u drugim športovima, molim, koja je to grana športa gdje nas nema? Razmjerno smo, molim, govore mali narod. Dobro, mali prema najvećim, ali Hrvatska je ne mala nego srednja zemlja, a po duhu i veličini i više od toga. Prema tome i u športu ćemo postići veće uspjehe nego što smo do sada. Puno hvala. Molim lijepo. Predsjednik Tuđman sa suprugom Ankicom posjetio je jutros u rodilištu bolnice Sestara Milosrdnica prvo dijete rođeno u ovoj godini.
Točno 5 minuta poslije ponoći u obitelji Bolčić rođena je 4. beba, zdrava, lijepa djevojčica, a prva beba u rodilištu bolnice Sestara Milosrdnica u 1998. godini. Dobar dan, sretno novo. Hvala i vam, potpredsjedniče. Sve muško-žensko? Curica. Recite koja? Četvrta beba je druga curica, za dečka pa 20. Bravo. Točno 12 sati stara. Djevojčica, za čije se ime u obitelji još nisu odlučili, teška je 3620 grama, duljine 52 cm. Ima 2 starija brata i sestru. Hvala lijepa. Na novinarsku tvrdnju da se uz ovakve prinove ne bismo trebali brinuti za natalitet u Hrvatskoj, predsjednik je kazao. Tek smo prošle godine imali mali prirast, jel? Prema tome, to nam je ipak jedan od glavnih problema u nacionalnim problemima. Sve do prošle godine više mrtvi nego negativan prirast. Ali evo... Nakon razgovora s majkom, predsjednik je u pratnji osoblja bolnice obišao rodilište, koje spada među najsuvremenije u Hrvatskoj. Naime, u rodilištu bolnice Sestara Milosrdnica na godinu se rodi oko 3000 djece. Veselo uz uobičajeni pjenušac i pjesmu ispraćena je stara i dočekana nova godina na trgovima i ulicama brojnih hrvatskih gradova. Većina je građana Rijeke, Opatije i drugih središta u Primorsko-goranskoj županiji Novu godinu dočekalo na otvorenome. Stariji su uz bogat blagdanski stol, staru 97. ispratili u obiteljskome ozračju. 13.000 inozemnih gostiju u Primorsko-goranskoj županiji odlučilo se za već tradicionalne dočeke u 40 otvorenih hotelskih objekata koji bilježe 100% popunjenost. Najbrojniji su inozemni gosti iz naših emitivnih zemalja, Austrije, Njemačke i Italije. Svakako najbučnije, najživlje, ali i najveselije bilo je na splitskim ulicama, a posebno ovdje na rivi i na Prokurativi, gdje su Splićani Novu godinu dočekali zajedno s grupom Latino. Nekoliko minuta prije ponoći pridružio im se gradonačelnik Ivan Škarić i članovi poglavarstva. Tako treba svaku godinu. A vatromet je i ovaj početak nove godine u Splitu učinio nezaboravnim. Uz veliki vatromet praćen zvucima bečkog valcera, Osječani su na središnjem gradskom trgu, trgu Ante Starčevića, veselije i brojnije nego ikad, ušli u novih 365 dana. Slavilo se uz program Slavonskog radija koji je bio i organizator, a veselo je bilo i na trgu Svetoga Trojstva u Osječkoj Drevnoj tvrđi, gdje je doček nove godine uz tamburaše organiziralo gradsko poglavarstvo. Veselje nastavljeno u cijelom Osijeku potrajalo je do ranih jutarnjih sati. Točno u 12 sati, već 6. godinu za redom, grupa Puljana, u kojoj je najmlađem plivaču 35, a najstarijem 69 godina, otplivala je svoju novogodišnju dionicu. Ove godine bilo ih je 12, najviše dosad, a na povratku ih je dočekao šampanjac. Ajmo brzo na šampanjac. Recite, je li hladno? Nije hladno, evo, možete se uvjeriti, ne ježimo se. Jako je lijepo. Čemu ovo kupanje? Pa to kupanje da bi se malo udržalo u zdravlju čovjek. Zbog novih iskustava u ovoj godini. To je zdravo? Zdravlje. Koliko temperaturu mora? A otprilike negdje oko 11 stupnjeva. Kako su nam rekli, neki će s kupanjem nastaviti, a za iduće novogodišnje kupanje najavljen je još veći broj hrabrih plivača. Najsunčaniji jadranski otok zimu poznaje samo kalendarski, tako je više od 1000 stranih i domaćih turista toplo bodrilo jedriličare i još toplije dočekalo Novu godinu na Hvarskoj rivi i u 4 otvorena hotela. Tako je Hvar zakoračio u ovogodišnju jubilarnu 130. obljetnicu organiziranog turizma. Iza nas je godina mira i uspjeha, a ispred nas povratka svih prognanika svojim kućama. Uz mir i sigurnost koju jamče i u ovoj 1998. predstavnici Ministarstva unutarnjih poslova svima u Hrvatskom Podunavlju zaželjeli su razdoblje općega boljitka i napretka.
U Vukovaru je 98. dočekana bez jednog izgreda. Na ulicama je bilo mirno, a u hotelu Dunav, gdje su Novu godinu dočekali i pomoćnici ministra unutarnjih poslova Morić i Đukić, te potpredsjednici Nacionalnog odbora za uspostavu povjerenja Brkić i Stanimirović, veselo. U svim vukovarskim željama bilo je najviše mira. U 1998. godini ja mislim da će doći do masovnijeg povratka izbjeglica i da će doći do jednog znatnijeg poboljšanja u smislu normalizacije stanja i zajedničkog života. Mislim da smo svi mi zaslužili mir, zato nećemo dopustiti nikome da ga remeti. U ovoj slavljeničkoj noći policija u Podunavlju nije imala posla, no nije ih iznenadio ni obilazak njihovih šefova. Evo, momci, došli smo vas malo vidjeti, posjetiti i toplim ljudskim stiskom ruke zaželiti vam sve najbolje u 1998. godini. Odlučnosti imamo, sreće će nam malo trebati i napravit ćemo posao u koji smo se upustili. Veselo je bilo i u Iločkom dvorcu, gdje su Novu godinu dočekali hrvatski povratnici. Ja sam se u ovoj godini, pred kraj godine, vratio u svoju kuću. To želim i svim prognanicima da se vrate u svoju kuću. Među onima koji su dolazak nove dočekali na radnim mjestima bili su djelatnici Pomorske policije Policijske uprave Zadar. Na brod Brzi ukrcala se i naša ekipa iz Zadarskog studija. Iako za naše čuvare mora jedan od uobičajenih zadataka, na brodu se osjećao dolazak Silvestrova. Ipak htjeli smo doznati u kakvu je akciju krenuo jedan od najbržih brodova na području Zadarske županije. Još malo pa će Nova godina, mi vršimo podnje ovdje Srednjim kanalom. Obilazimo ova mjesta u kojem vršimo prevenciju remećenja javnog reda i mira, radimo zadaće iz akcije Mir i dobro. Kao dobri domaćini, znajući kako smo i mi na zadatku, za nas su uz neprestano pogledavanje na sat odbrojavali sekunde do isteka stare i uplovljavanje u Novu godinu. Uz zdravicu i čestitke zajedno smo uplovili u luku, mi u redakciju, a oni u prvi radni zadatak u Novoj godini. U novogodišnjoj noći carinski i policijski djelatnici na graničnom prijelazu Donji Miholjac, za razliku od prethodnih dana kad su naši građani odlazili u Mađarsku radi kupnje zbog uvođenja PDV-a, imali su mirnu noć. Za neke djelatnike ovo je bila posebna noć, nakon dugih 7 godina. Nadam se da je ovo zadnji prognanički dan, da ću već možda od sutrašnjeg dana biti kao povratnik i da ću dočekati već tamo 31. siječnja kao povratnik u Podunavlje i zauzeti svoje radno mjesto odakle sam i otišao na graničnom prelazu Kneževo. Prigodnim poklonima i čestitkama carinskim i policijskim djelatnicima, pročelnik Carinarnice Osijek sa suradnicima zahvalio se za sve napore i djelotvornost u obavljanju dužnosti u protekloj godini. U hotelu Plitvice i motelu Borije u Nacionalnom parku Plitvička jezera Novu godinu dočekalo je 500 gostiju. Lijepo vrijeme omogućilo je i vožnju po jezeru Kozjaku. Neodoljiva, gotovo čarobna privlačnost Plitvičkih jezera uz lijepo vrijeme i novogodišnje blagdane napunili su sve obnovljene smještajne kapacitete Nacionalnog parka. Po prvi puta otkada postoje, na Novu godinu su jezerom Kozjak vozili elektrobrodovi. Gostima su na raspolaganju bili i motorni vlakovi za razgledavanje Nacionalnog parka. Njegovi djelatnici ističu kako je to gotovo idealan početak predsezone i odličan uvod u glavnu turističku sezonu. A prvi put nakon rata tu je organiziran i doček Nove godine. Baš nova 1998. donosi svima radost jer i to je znak uspješne obnove Nacionalnog parka. Naše su procjene da bi tijekom 1998. godine Nacionalni park Plitvička jezera posjetilo između 350 i 400 tisuća posjetitelja. To je povećanje od 30%, a realnost povećanja broja gostiju potvrđuje i sam doček nove 1998. godine. Hotel Plitvice i motel Borije bili su popunjeni 100%. Atrakcija dočeka Nove godine u hotelu Plitvice bila je i ova torta u obliku 16 kaskada Plitvičkih jezera. Samo je snijeg nedostajao sinoć kako bi ugođaj na Bjelolasici ponovno bio onaj pravi, zimski, skijaški. Jer nakon punih 7 godina sada Hrvatski olimpijski centar Bjelolasica ponovno je otvorio vrata svojim starim i novim posjetiteljima.
Potkraj studenoga posljednji su prognanici napustili prostore Hrvatskog olimpijskog centra Bjelolasica. Toga dana počela je obnova objekata, a dosad su obnovljena 3 paviljona s 270 ležaja, te niz dvorana za rekreaciju. No najviše je državnog novca, a dosad je uloženo više od 4 milijuna kuna, iskorišteno za obnovu skijaških staza. Čeka se samo pravi snijeg, pa da nakon 7 godina na Bjelolasici ponovno započne sezona skijanja. A na proljeće naravno i krenuti u konkretne projektiranje i gradnju adekvatnih sportskih objekata koje jedan olimpijski centar treba imati. Bjelolasica je već sada primamljiva i za sportaše i za turiste. Tako je ovdje po prvi put od 1990. godine organiziran doček Nove godine, na kojem je bilo više od 300 gostiju. Već u subotu očekuje se 500 posjetitelja, čiji će dolazak subvencionirati Ministarstvo turizma. Tako će, čini se, Bjelolasica, zahvaljujući inicijativi Hrvatske vlade i Hrvatskog olimpijskog odbora, u vrlo kratkom vremenu postati pravi raj za sportaše i turiste. Dnevnik Hrvatske televizije. Doveden u pitanje sjevernoirski mirovni proces. Papa Ivan Pavao II zauzeo se za pravdu i poštivanje ljudskih prava. I građani u svijetu izlazili su na glavne trgove svojih gradova kako bi ispratili staru i dočekali novu godinu. Neki su to učinili bučno, neki nešto mirnije. Prvi novogodišnji dan na našem planetu od samog postanka stiže na Dalekom istoku 9 sati prije nego nam. Japanci su ga dočekali mirno, moleći se za zdravlje i za uspjeh svoje nacije. Njihov je premijer Ryutaro Hashimoto poručio da se zemlja sa 123 milijuna stanovnika ne treba plašiti za svoje gospodarstvo. Ova godina mora odlučno stabilizirati i zaštititi japanski financijski sustav, rekao je. Car Akihito i carica Mihiko, praćeni prinčevima i princezama, priredili su veliki domjenak za 550 vladinih dužnosnika. Novoizabrani južnokorejski predsjednik obećao je svojim sunarodnjacima bolji život za 2 godine uz pomoć Međunarodnog monetarnog fonda. Filipinci su bili bučni, petardama se tamo rastjeruju zli duhovi i nesreća, no to je rastjerivanje čak 170 ljudi stajalo odlaska u bolnicu. Novogodišnjom utrkom 75-orica biciklista spajaju 2 grada, Hanoj i Ho Chi Minh, ali i podijeljenost između Vijetnamaca i Amerikanaca. I jedni i drugi, mnogi od njih aktivni borci Vijetnamskog rata, u novu 98. ulaze zajedničkim kotačima. I u Europu je Nova godina stigla s istoka. Novi god bez nevroza! Amerikanci, uvijek željni rekorda, opet su oborili jedan. Glavna atrakcija središnjeg novogodišnjeg okupljališta njujorškog Times Squarea bilo je bacanje tonu i 350 kg konfeta te puštanje 30.000 balona. Prvo ovogodišnje upozorenje pojedincima i obiteljima, a poglavito državnim poglavarima, uputio je Papa Ivan Pavao II na podnevnom Angelusu. Posljednjih 30 godina Katolička crkva 1. siječnja slavi kao dan mira.
Do mira, rekao je Papa, ne može se doći bez pravde. Državni vođe trebaju se angažirati da budu priznata prava svim ljudima i svim narodima. I zagrebački nadbiskup Josip Bozanić, predvodeći danas na blagdan Marije Bogorodice i Svjetski dan mira svečano misno slavlje u Zagrebačkoj katedrali, govorio je o papinoj poruci. Posebna je odgovornost, rekao je nadbiskup Bozanić, biti osoba s javnom odgovornošću, čija je zadaća zauzeti se za pravednu primjenu zakona i da javnost ima uvida u sve čine javne uprave, čime država, stavljena na službu građana, postaje upraviteljica narodnih dobara kojima mora upravljati s obzirom na opće dobro. Nadbiskup se obratio i mladima i pozvao ih da teže za tim idealima i da ih postojano provode u konkretnim prilikama u kojima žive, te da budu spremni odbiti napasti nezakonitih prečaca prema lažnim obmanama uspjeha ili bogatstva. Na mnogim mjestima u svijetu mira nema. Pokazuje to i noćašnji događaj u sjevernom Belfastu, gdje su u jednom restoranu dvojica maskiranih napadača prekinuli novogodišnje slavlje okupljenih katolika, otvorivši vatru iz automatskog oružja. Jedan je čovjek ubijen, 5 su ranjena. Za sada još nitko nije preuzeo odgovornost za napad, no policija pretpostavlja da je to djelo ekstremnih protestanata. Veselo katoličko društvo čekalo je dolazak nove godine u Cliftonovoj taverni u sjevernom Belfastu. Slavlje, ali i krhko britansko-irsko primirje prekinula su dvojica maskiranih napadača. Jedan je otvorio vatru iz automatskog uzija, drugi iz revolvera. Ubili su jednog, a ranili još 5 ljudi u pubu. Nakon bijega nitko nije preuzeo odgovornost za napad. No svi okrivljuju protestantsko podzemlje i njihove lojalističke dobrovoljačke snage. Napad na Cliftonovu tavernu drugi je u spirali osvete nad katolicima, nakon što je u zatvoru Mace ubijen vođa udruge Billy Wright, znan kao kralj štakora. Vjerujući u mir, iste je noći oko 200 najhrabrijih stanovnika Belfasta bilo na središnjem trgu veseleći se dolasku nove godine. Nakon napada, jedan je dužnosnik Sinn Feina izjavio kako je time mirovni proces prekinut. Policija pojačano osigurava moguće nove katoličke mete. S prvim danom nove godine Velika Britanija preuzela je 6-mjesečno predsjedanje Europskom unijom. Poljsko je pak započeo jednogodišnji mandat predsjedanja Organizacijom za europsku sigurnost i suradnju, a glavni je švedski grad Štokholm postao prijestolnicom europske kulture. Pregled ostalih vijesti iz svijeta počinjemo novim nemirima u Burundiju. Samo 5 sati nakon što je otkucajima u ponoć počela nova godina, one usnule stanovnike glavnog burundijskog grada Bujumbura probudile su snažne detonacije. Pobunjeni pripadnici plemena Hutu napali su tamošnju zračnu luku i povlačeći se pred vladinim snagama poubijali 100 civila. Stanje, barem tako tvrdi državni radio, trenutačno pod nadzorom. No, gradom vlada strah jer nitko ne zna kakve su namjere pobunjenika među kojima navodno vlada rasulo. Ni na zapadnoj obali prvi dan nove godine nije protekao bez izgreda. U blizini jednog židovskog naselja meci ispaljeni iz zasjede na automobil teško su ozlijedili Izraelku. Pretpostavlja se da su krivci za napad Palestinci. Izraelski su vojnici u stanju pune pripravnosti ne bili spriječili događaje nalik ovome, ali i moguće sukobe Židova i Arapa, vezanih uz početak muslimanskog blagdana svetog mjeseca Ramazana. Inače, tisuće su Palestinaca paleći izraelske zastave proslavile 35. obljetnicu Fataha, najvećeg i najmoćnijeg pokreta palestinske oslobodilačke organizacije. Zasadivši stabla masline i palme pred svojim uredom u Gazi, prvih se dana te nekad tajne organizacije prisjetio i njezin osnivač Jaser Arafat. Upitan što želi u 98. bez mnogo razmišljanja odgovorio: ostvarenje palestinskog sna da Jeruzalem postane glavnim gradom palestinske države. Što se pak tiče spornog državnog proračuna za ovu godinu, izraelski parlamentarci još nisu dali konačnu riječ, pa je opasno uzdrman opstanak vlade premijera Benjamina Netanyahua. Ministar vanjskih poslova David Levi već prijeti svojom ostavkom ako budžet prođe u Knesetu. Proteklih nekoliko tjedana u Iraku je poubijano između 100 i 1000 političkih zatvorenika, objavio je Associated Press, pozivajući se na izvješća State Departmenta. Riječ je uglavnom o ljudima koji su proveli iza rešetaka 20 godina jer su vrijeđali vladajući sustav ili bili članovi oporbenih stranaka. Službeni Bagdad odbija potvrditi ove informacije. Samo dan nakon uvjerljive pobjede na izborima, novi 9. po redu pakistanski predsjednik Mohamed Tarar prisegnuo je pred parlamentom. Liberalni sam musliman, rekao je Tarar, i među ostalim obećao štititi prava žena, zajamčena im Kuranom i pakistanskim ustavom. Dnevnik Hrvatske televizije inventurama započeo prvi dan uvođenja PDV-a, što očekuje hrvatsko gospodarstvo u 98. godini. Dok se većina nas odmarala od novogodišnje proslave, u mnogim se trgovinama požurilo s inventurom. Razlog je PDV.
Pitanje koje većinu Hrvata zanima na početku ove godine sigurno je ono hoće li porasti cijene zbog PDV-a i kojih proizvoda. Istina je da će se neke cijene zadržati na dosadašnjem nivou kao mlijeko, jednodnevno koje će biti čak jeftinije 1 lipu, dok polubijeli kruh će ostati cijenama ista koja je bila do sada. Znači, to će biti uvećano negdje cijene za 22%. Mi ćemo startati sutra sa tim cijenama. Zbog uvođenja PDV-a mnogim je trgovcima današnji blagdan radni. Naime, radi se inventura. Radno vrijeme od 8, u stvari kad smo se okupili neki od 7, pa dok je gotovo. U 4 sam legla, a došla sam u 8. Ja se nadam da će biti plaćeno. Prognoze o daljnjem poslovanju nakon uvođenja novog poreza uglavnom su podijeljene. Pa ja mislim da normalno, kao što je i bilo. Mislim da ćemo u idućem mjesecu raditi dosta lošije. Pa isto, ja mislim da neće se ništa promijeniti. Jer ljudi su upoznati s tim, manje više su upoznati. Hoće li se ostvariti očekivanja o daljnoj dobroj prodaji ili će se pak promet smanjiti, najbolje će pokazati vrijeme. Temeljne odrednice gospodarske politike u 98. tvrde stručnjaci, bit će osjetan gospodarski rast i povećanje životnog standarda. Gospodarstvo i sindikati ipak od vlade očekuju odgovore na neka još uvijek otvorena pitanja. Koliki smo gospodarski rast postigli u 97. godini? Vladini dužnosnici očekuju kako će i službena statistika uskoro potvrditi njihove procjene prema kojima je rast društvenog bruto proizvoda premašio 7%. Podjednako su optimistične i procjene za 98. U 1998. godini očekujemo nastavak snažnog gospodarskog rasta od iznad 7%, makroekonomske stabilnosti, a osnovni prioriteti vlade će biti nastavak strukturnih reformi, od kojih je najvažnija mirovinska reforma, veliki projekti privatizacije, prije svega javnih poduzeća i naravno ono što očekujemo u 1998. godini kao rezultat i gospodarskog rasta i ovih projekata je bolji život za sve naše građane. Monetarna će politika, sudeći prema najavama iz Središnje banke, i dalje biti usmjerena poglavito u održavanje niske razine inflacije. Opseg njezina djelovanja dijelom će ovisiti i o mogućim posljedicama primjene poreza na dodanu vrijednost. Naime, taj bi radikalni zaokret u fiskalnoj politici mogao poslužiti i kao izlika za povećanje cijena. Gospodarstvo pak od PDV-a očekuje smanjenje porezne presije i osjetne poticaje izvozu. Uz to očekuje i primjerene odgovore vlade na goruća otvorena pitanja aktualnog gospodarskog trenutka. Pitanje nezaposlenosti, nelikvidnost, problem koji se zaoštrava, a to je pitanje vanjsko-trgovinskog deficita. Dakle, odgovor na ta pitanja kako potaknuti izvoz, novo zapošljavanje i održati trend rasta. Mi ne očekujemo spektakularne visine rasta, ali očekujemo kontinuitet koji je započeo u 1997. godini. To je ono što gospodarstvo prije svega želi. Hrvatska bi država u 1998. trebala odgovoriti i na teške socijalne izazove ranog kapitalizma. Sindikati ističu težak socijalni položaj umirovljenika, nezaposlenih i drugih kategorija stanovništva na rubu egzistencije. Pokušat ćemo riješiti pitanje neredovitosti isplata plaća, nastojati da poreznim rasterećenjem plaća omogućimo veći životni standard i također moramo se boriti za smanjenje stope nezaposlenosti, to jest otvaranje novih radnih mjesta. Činjenica da se zahtjevi za uspostavljanjem socijalne države i socijalne pravde naziru u zajedničkom nazivniku proklamiranih stajališta svih socijalnih partnera potkrjepljuje i optimistične procjene gospodarskog rasta u 1998. Uz to, svojevrsni bi društveni konsenzus oko ključnih odrednica gospodarske politike osnažio i hrvatske pozicije u pregovorima koji bi nas već 1998. trebali približiti ključnim europskim integracijama, poglavito CEFTA-i i Europskoj uniji. Najdužu noć u godini, uz slavlje i veselje, unatoč brojnim upozorenjima, obilježio je, nažalost, iznadprosječan broj prometnih nesreća, ozlijeđenih osoba i ubojstava. Jedan od težih slučajeva dogodio se na zagrebačkom području. Oko ponoći u Jastrebarskom došlo je do eksplozije bombe, kojom prigodom je smrtno stradao jedan građanin, star 41 godinu. Obavljenim očevidom i prikupljenim ovijestima utvrđeno je da je oštećeni u svojoj obiteljskoj kući sa ukućanima slavio doček Nove godine. U naznačeno vrijeme, izlaskom iz kuće, ponio je 2 ručne bombe u namjeri da ih aktivira. Iz operativnog dežurstva MUP-a doznajemo kako su uz mnogobrojne lakše ozljede pri rukovanju pirotehničkim sredstvima sinoć na hrvatskom području teške tjelesne ozljede zadobile 3 osobe, i to s posljedicom invaliditeta.
I iz velikog broja sinoćnih prometnih nezgoda ministarstvo izdvaja 20 težih, u kojim je smrtno stradalo 5 osoba, 6 je teško, a 20 lakše ozlijeđeno. Prometne nesreće u kojima je poginulo 5 osoba dogodile su se u Osijeku, Nuštru, Rađancu pokraj Zadra te 2 u Slavonskom Brodu. Glavni uzrok prometnim nesrećama bila je vožnja pod utjecajem alkohola. U noći na prijelazu u Novu godinu policijske su uprave zabilježile i 3 ubojstva te 5 samoubojstava u Rijeci, Koprivnici, Bjelovaru te 2 u Splitu. Nadajmo se da će Nova godina, unatoč ovoj crnoj strani njezinog početka, ipak biti sretna. Prirodnu svježinu mlijeka Dukat svakodnevno pretače u bijelu radost življenja. Iz godine u godinu. Sretan Božić i Novu godinu želi vam Dukat. Dobro večer i sve najbolje u 98. Prvi koji su aktivno počeli novu godinu bili su atletičari. U Varaždinu se 20. put trčalo ulicama grada. Nismo provjerili. Pobjedio je prema očekivanjima najbolji hrvatski atletičar Branko Zorko. Drugo mjesto osvojio je Dalibor Balgač, član atletskog kluba Moslavina iz Kutine, a treće mjesto pripalo je Slovencu Bekiru Bahtiriju iz atletskog kluba Velenje. I moram reći, što se mene osobno tiče, da sam u jako dobroj formi. Imao sam 4-5 uzastopnih pobjeda na ovim uličnim utrkama i sad me očekuje jedna dvoranska sezona gdje ću probati što bolje otrčati europsko dvoransko prvenstvo. Nakon završetka utrke Zorko je najavio i svoj skori dolazak u atletski klub Varaždinska banka. Uvod u najveću utrku ovakve vrste u Europi priredili su članovi gradskih i županijskih vlasti predvođeni gradonačelnikom Hrvojem Vojvodom te monsignorom Markom Culejom. Utrka je bila skromne dužine od 600 metara, a prigodno nazvana od Odojka do Sarme. Nešto poznatiji svjetski atletičari 74. put zaredom potrčali su i ulicama Sao Paula u silvestarskoj utrci. 15 km najbrže su pretrčali Brazilac Emerson Izer ispred Kenijca Paula Tergata te Ekvadorka Marta Tenorio, ostavivši za sebe Kenijku Kiplagat i Taljanku Somađu. Kenijci su pak slavili na ponoćnoj utrci u njemačkom Trieru. Nakon 8000 metara kod atletičara je slavio Isaac Kariuki, a 5000 metara najbrže je otrčala Lih Malot. Tradiciju uzbudljivoga prvog dana godine nisu narušili ni skijaši skakači. Novogodišnja turneja skijaša skakača pretvorila se u otvoreno prvenstvo Japana. Danas u Garmisch-Partenkirchenu trostruko japansko slavlje. Prvi je Funaki skokovima od 119 i 116 metara. Nadmašio je čak i novog rekordera skakaonice Haradu koji je dolebio na 122 metra. Treći je odlični stilista Saito. Dakle, Funaki, Harada, Saito, a onda tek Finci, Ahonen i Soininen, Peterka iz Slovenije na 6. mjestu, najbolji Njemac Wagner na 7. Toma je 8. slijedi Savolainen na 9. i Yoshioka na 10. mjestu. Među prvih 10 4 su Japanca, 3 Finca, 2 Njemca i 1 Slovenac. Što se tiče poredka turneje, Funaki, nakon što je pobjedio i u Oberstdorfu, naravno da je u vodstvu ispred Saita i Harade. Što se pak tiče svjetskog kupa, Harada i dalje prvi ispred Tome i Soininena. Završen je prvi njemački dio turneje za 2-3 dana, točnije 4. siječnja. Nastavak novogodišnjeg druženja je u Innsbrucku na Bergizlu. I za kraj, doduše bez slike, vijest o startu reli utrke Pariz-Granada-Dakar. Početak, vožen od Versailles do Narbone, pripao je Francuzu Sabiju u Mitsubishiju te njegovom sunarodnjaku Fliku na Hondi. Ugodno večer. Oslobodili smo energiju hrvatskih polja.
vas njezinu snagu. Dohvatite je. Krenimo zajedno. S Karlovačkim u Francusku, na tronu u društvu vatrenih. Sakupite 11 zatvarača karlovačkog piva i uživajte u nadmetanju za naslov svjetskog nogometnog prvaka. Idemo na Karlovačko, idemo u Francusku. Sutra nas, poštovani gledatelji, na većem dijelu Jadrana te u Gorskom kotaru i Lici očekuje oblačno vrijeme, ponegdje s kišom i to osobito u drugom dijelu dana. U ostalim kopnenim krajevima, nakon mjestimične jutarnje magle, bit će djelomice sunčano. Potkraj dana, uz porast na oblake, u središnjoj Hrvatskoj moguća kiša. Dnevna temperatura zraka od 9 do 15 Celzijevih stupnjeva. U Federaciji BiH bit će djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku. U zapadnim predjelima se tijekom dana očekuje naoblačenje. U subotu i u nedjelju predviđa se promjenjivo oblačno, mjestimice s kišom, osobito na Jadranu i u zapadnim predjelima. I dalje razmjerno toplo. Na temelju anonimne dojave, pripadnici specijalne postrojbe prijelaznih policijskih snaga pronašli su u kanalu u polju nedaleko od Vukovara 100-tinjak sanduka različita streljiva, raketa za ručne raketne bacače i teških strojnica. Riječ je o sanducima i oružju koje potječe od bivše JNA. Pronađeni su u kanalu među Oranicama, oko sela Dalja, Borova sela i Bijeloga brda, sjeverozapadno od Vukovara. I bilo je to sve u prvom ovogodišnjem dnevniku. Želim vam svima, poštovani gledatelji, ugodan i miran nastavak večeri. Dobro se odmorite jer za mnoge je sutra prvi radni dan u ovoj godini. Doviđenja.